Ako ste učitelj, objasnite mi neke stvari. Mogu ja divno vjerovati u to što ne znam što je? Zar ne vjerujem i u sebe iako ne znam što sam? Ali potrebno mi je znanje. Zašto vjerujem? Zašto me bacate u zrak? Zašto mislite da sam živa? Zašto mislite da sam ptica? I zašto mislite da sam krilata? Možda jedino zato što ste u meni primijetili da sam toliko opčinjena slobodom i da mi je neudobno i to što pripadam sebi. Po čemu nešto što je privremeno načinjeno od pijeska kao ja mora i misliti kao pijesak? Privremeno. Po čemu i najstarije moje pitanje mora biti mlađe od božanskih pitanja svemira? O čemu nas dvoje govorimo dok šutimo? O stvaranju života ili o stvaranju već stvorenog? Da li je isto isto ili je isto različito? Strahovito sam meka i neotporna. Osjećam se kao plima i oseka. Možda jedan kamen misli o meni da sam ružna i ljigava, kao što ja to mislim za sipu ili žabu. Možda se sipa i žaba kade mene i kamena jer smo im jednako tvrdi. Htjela bih ispraviti neke pogreške naučenog, da se od ozbiljnosti oljuštim proizvoljno, da odgonetnem ono što se smatra mističnim. Ja sam primila svih vaših 10 zapovjedi, amaneta, zavještenja, ali ona su vaša, a ne moja iskustva. Ako mi date svoje prezime i primorate me na svoju misao, čime ću onda rasti? I ovako je rekla ptica. Ja nemam rodoslova, ali mi je neshvatljivo da sam došla iz ničega. Ja nisam ni pijesak, ni voda, nisam više ni vi. Ovo iz čega vam govorim, taj paperijasti oblik ptice, to je tek privremeno moje stanje. Ne bojim se života. Bojim se što se ne sjećam koliko sam već puta bila mrtva. Ne bojim se ni smrti, bojim se što ću opet zaboraviti da sam živjela. Jer čudno je to sa stvaranjem života. Priznao sam ptici umorno. Ne, ptico, nemojte me zvati učiteljem, samo sam slučajni učenik svjetlosti. Pošao sam na sjever da negdje izučim težak zanat livca vjetra. To je bojena umjetnost oblikovanja misli dahom i mnogi ovdje svrstavaju pjesništvo. Ali je razlika u vještini neizdisaja suvišnih riječi. Ovo je prvi put da kiparim. Prolazeći niz rijeku, pomolio sam se vjetru. I svjetlost me primijetila i pomogla mi da vas stvorim, ptico. Izabrao sam učitelja koji je preživio svoju smrt. Na onoj strani horizonta gdje je već mrak, kotrljaju se prve zvijezde. Milionima godina šalju nam stalno svježu svjetlost. To njihovo iskustvo pamti, što je ništa. Pamti kako drvo zatrudni, da li je pčela predak ili potomak svoje duše. Dokle vrijeme zri.
kako se mogu nabrojati sva čula i ilovače, u što je smještena bezgraničnost. Nisam vam govorio svu istinu, nego istinu svjetlosti. Otac neznanja je, neću da saznam. Otac znanja je moram, a najveće misli događaju se u procjepu. Oslušnite i čućete. Postoji nešto kao prag govor. Bio sam pritješnjen. Ja sam morao to naučiti.